Evo, tu smo 4 dana gdje igrači ispunjavaju maksimalno plan i program rada što se tiče, znači, ovog prvog dijela, kako se zove, priprema. Uslovi su iskreno na zavidnom nivou, nemamo nikakvi zamjerki što se tiče osoblja hotela, nam izlazi u susret na svakom koraku. Iskreno upravi kluba se zahvaljujem što su nam omogućili, znači, ovako dobre i kvalitetne, kako se zove, uslove za rad. Pa dobro, prva pripremna utakmica gdje je rezultat iskreno bio, kako se zove, u drugom planu, mada nije ni loša stvar, gdje smo u toj utakmici, znači, postigli 8 golova, gdje su igrači odradili maksimalno, znači, zacrtane, znači, ciljeve pred ovu utakmicu. Pa dobro, momci su prihvaćeni na strani stručnog štaba igrača na jednom maksimalnom, znači, maksimalnom nivou. Maksimalno korektno i radno ispunjavaju svoje zadatke i sigurno da posjeduju određeni kvalitet koji moraju, kako se zove, pokazati na terenu. Pa iskreno, nepoznanica jedna i druga ekipa, ali naš skautski tim me već danas počeo upoznavati sa protivnicima i sa Norvežanima i sa ovom ekipom iz Velsa. Što se tiče, iskreno, mene i igrača, mislim da je nama nije bitno protiv koga igramo, jer ćemo dati, znači, prvo se dobro spremiti, znači, za ovu utakmicu maksimalno i pokušati, znači, da odigramo dvije kvalitetne utakmice i da probamo da obradujemo naše vjerne, kako se zove, navijače. I siguran sam da nećemo razočarati.